Dobro večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti izdvajamo. Nakon nemira u Iranu kojima je od subote ubijeno 10, a uhićeno 457 osoba, ulice Teherana danas su uglavnom mirne. Iranski državni mediji javljaju da je Vijeće čuvara Ustava utvrdilo izborne neregularnosti, među kojima i to da broj glasačkih listića u 50 gradova prelazi broj građana s pravom glasa. Zbog toga se dovodi u pitanje valjanost oko 3 milijuna glasova. Iran je umeđu vremenu optužio Zapad za miješanje u prijepor oko predsjedničkih izbora. Glasnogovornik ministarstva vanjskih poslova izjavio je da mediji poput CNN-a i BBC-a, koje je nazvao glasilima zapadnih vlada, preuveličavaju izvješća o sukobima policije i prosvjednika. Neki američki mediji pišu o sve glasnim kritikama na račun predsjednika Obame, koji je povodom nemira u Iranu izjavio da se Washington neće miješati u iranske unutrašnje stvari, te da je na iranskom narodu da sam odluči kako će riješiti krizu koja je izbila nakon prijepornih predsjedničkih izbora. Republikanci smatraju da bi se predsjednik trebao čvršće postaviti, piše Washington Post. Njegov protivnik na prošlogodišnjim izborima, senator John McCain, smatra da bi predsjednik trebao jače reagirati. Ovo što se događa u Iranu nije samo iranska stvar, ovo je i američki problem. Amerika uvijek mora biti na strani slobode, prenosi McCainove riječi Washington Post. Thomas Ricks, vojni stručnjak koji piše za časopis Foreign Policy, smatra da Barack Obama pravilno postupa kada oprezno reagira na događaje u Teheranu. Mene najviše brine da će prosvjednici u Iranu protumačiti bilo kakvu zapadnu podršku kao znak da ćemo im mi izravno priteći u pomoć, a nećemo, kao što su na vrlo okrutan način shvatili ustanici u Budimpešti 1956. godine, piše Thomas Ricks, te dodaje kako se nada da mladi ljudi u Teheranu neće shvatiti ozbiljno američke neokonzervativce koji se razbacuju oštrim izjavama o potrebi demokratske promjene na Srednjem istoku. Sjeverna Koreja nazvala se danas ponosnom nuklearnom silom te zaprijetila Sjedinjenim državama da će uzvratiti bude li napadnuta. Jedan državni dnevnik danas je objavio da su izjave kako Sjeverna Koreja predstavlja prijetnju besmislica te da Washington u stvari prijeti Sjeveru. Američki predsjednik Barack Obama danas je izjavio da su američka vlada i oružane snage u potpunosti spremni za bilo kakvu nepredviđenu situaciju. Predsjednik je dodao da je međunarodna zajednica ujedinjena protiv sjevernokorejskih provokativnih akcija. U Afganistanu se u više provincija vode borbe između koalicijskih snaga i Talibana, koji su jučer raketama napali glavnu američku bazu na prilazima Kabulu, pri čemu su poginula dvojica američkih vojnika, šestorica su ranjena. Ovo su prizori iz pokrajine Helmand, gdje su američke snage sudjelovale u žestokom okršaju s Talibanima, prije nego li su nizozemski bombarderi napali i uništili neprijateljske položaje. Protekli vikend pun okršaja svojevrsni je uvod u ono što se očekuje da će biti krvavo ljeto u Afganistanu. Ekonomija. Svjetska banka priopćila je da će globalna recesija u ovoj godini biti dublja nego što se do sada procjenjivalo, poglavito u zemljama koje se suočavaju sa siromaštvom i nezaposlenošću. U danas objavljenom izvješću navodi se da je zbog recesije došlo do naglog pada stranih ulaganja u slabije razvijene zemlje prošle godine. Svjetska banka procjenjuje da će se globalna ekonomija početi oporavljati krajem godine, ali da će taj oporavak biti sporiji od očekivanja. Međunarodni monetarni fond nudi optimističniju sliku, procjenjujući da će ekonomski rast sljedeće godine iznositi 2,4%, pola posto više nego što je ranije bilo predviđeno. Predsjednik Obama danas potpisuje novi zakon o kontroli duhanske industrije, kojim će vladina Agencija za sigurnost hrane i lijekova dobiti ovlasti za kontrolu marketinga, oglašavanja i proizvodnje duhanskih proizvoda. Između ostalog, proizvođačima cigareta bit će zabranjeno označavati svoje proizvode kao light ili mild, što bi moglo dati dojam da se radi o manje štetnim cigaretama. Procjenjuje se da će nove mjere dovesti do spašavanja života nekih od 400 tisuća Amerikanaca koji godišnje umru od bolesti povezani s pušenjem. Ovaj zakon originalno je predstavljen prije više od 10 godina, a protiv njega su lobirali duhanska industrija te članovi kongresa iz saveznih država u kojima se uzgaja i prerađuje duhan. Gledali ste Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Hvala na pozornosti i ugodan vam ostatak večeri. Doviđenja.